Pozdrav moja voljena braća, neka mir Isusa Krista bude sa svima. Danas želim izravno razgovarati s vašim srcem. Jeste li ikad osjetili da je vaš život još uvijek, koji koliko god pokušavate, stvari se jednostavno ne događaju? Možda ste godinama čekali odgovor, na otvorenim vratima, pravu transformaciju u vašem životu, ali danas se ovo čekanje možda bliži kraju. Vaše ime je u rukama Boga. Da, poznaje vas po imenu, zna što ste prošli i vidi svaku suzu koju ste već izlili. Bog te nije zaboravio. Možda ste se molili mnogo puta i pitali se, čuje li Bog zaista moj glas? Ali želim da danas nešto razumijete. Bog ne samo da čuje, on odgovara. A ako ste sada ovdje, čitajući u poruku, ovo je već znak da Bog želi djelovati u vašem životu na način. Prije nego što nastavimo, želim da učinite nešto vrlo važno. Napišite u komentarima sljedeću rečenicu. Moje ime je u rukama Boga i vjerujem u svoju promjenu. Ovo će biti čin vjere, navodeći da ste spremni za čudo koje dolazi. Kad Bog napiše svoje ime, Biblija nas uči nečemu moćnom. Evo, na dlanovima mojih ruku snimio sam vas. Zidovi su vam neprestano prije mene. Izaija 49:16. Znate li što to znači? Neka te Bog ne zaboravi. Vaše ime nije izgubljeno, vaša priča nije zanemarena. Bog radi iza kulisa, čak i ako to ne shvaćate. Možda se suočavate s teškim vremenom. Možda u vašem braku postoje izazovi, obiteljski problemi, financijske poteškoće ili duhovna bitka koja se čini beskrajno. Ali danas ćemo, kroz ovu molitvu, izjaviti da vaš život više neće biti isti. Vaše ime je u rukama Stvoritelja svemira. Ima plan za vas. I danas molimo se da se svaka barijera raspadne i započne nova faza. Prije nego što odemo na molitvu, želim da sada aktivirate svoju vjeru. Komentar u nastavku: Gospodine, preobrazi moj život. Kao i ovaj video, kao znak da vjerujete u Božju snagu. Sad se pripremite jer će Bog djelovati. Mnogo puta se osjećamo zaboravljeno. Gledamo oko sebe i vidimo druge ljude koji napreduju, osvajaju, primaju odgovore dok nastavljamo čekati. Božja tišina može se činiti teškom težinom za nošenje, ali on nas nikad ne ostavlja. Biblija nas uči da Bog poznaje svakog od nas po imenu. Obradio nas je, nazvao nas i odabrao nas prije nego što smo se rodili. Ako smatrate da je vaš život još uvijek ili da nema izlaza iz vaše situacije, sjetite se da Bog je napisao vašu priču. Evo, na dlanovima mojih ruku snimio sam vas. Zidovi su vam neprestano prije mene. Izaija 49:16. Što nam otkriva ovaj odlomak? Neka Bog nikad ne zaboravi one koji pripadaju njemu. Vaše ime je u njegovim rukama. To znači da on ima plan za vaš život i ništa ne može spriječiti ono što je već pripremio za vas. Možda prolazite kroz fazu neizvjesnosti, osjećajući da se ništa ne događa, da se vaša molitva ne čuje. Ali danas vam kažem, Bog vas nije zaboravio. On vidi svaki krik, svaku suzu, svaku borbu i u pravo vrijeme će djelovati. Sada, s ovom istinom u srcu, razgovarajmo zajedno s Bogom. Pripremite se, jer vam ova molitva može promijeniti život. Svemogući Gospodine Bog Abraham, Izaka i Jakov, stavio sam se pred tebe, ujedinjujući svoj glas glasom svake osobe koja se sada moli sa mnom. Oče, u ime Isusa Krista, dođem plakati zbog vaše prisutnosti, za vašu moć i za vašu manifestaciju u našem životu. Gospodin je Bog koji vidi sve stvari, koji poznaje svako srce, koji provodi svaku misao. Ništa nije skriveno pred vama, a ništa ne prolazi nezapaženo po vašem pogledu. Gospode, danas plačem za vašim ljudima. Mnogi su umorni, obeshrabreni, ranjeni, beznadežni. Postoje ljudi koji se godinama mole za odgovor i osjećaju da nema izlaza. Ali danas, kroz ovu molitvu, izjavljujem da Gospodin otvara novo vrijeme u svakom životu koji se ujedinjuje sa mnom u ovom plaću. Vaš je Duh Sveti moćan djelovati, obnavljati, obnoviti i transformirati. Stoga se sada molim da se vaša moć spusti nad svakom osobom koja sluša ovu molitvu. Gospode, ime svakog od njih napisano je u vašim rukama.
Gospodin poznaje svaku priču, svaku bol, svaku bitku vođenu u tišini. Ništa vam ne prolazi nezapaženo, a vjerujem da se danas događa nešto nadprirodno. Razbijanje duhovnih lanaca, Oče. Upravo sada ukočim svu snagu zla koju je pokušao spriječiti vaš čin u životu ovog brata i sestre. Ako postoje duhovni zatvori, oni su slomljeni sada u Isusovo ime. Ako postoje neprijateljske veze, sada padaju na zemlju. Svako suprotno djelo, sav duhovno privezivanje, svaki duh straha, tjeskobe, ugnjetavanja, bijede, oskudice i bolesti uništavaju se snagom ime Isusa Krista. Gospode, dodiruje srce ove osobe, dotiče misli, emocije, neka se svaka bol duše sada izliječi, svaki korijen gorčine da bude rastrgan, da se sve što sprečava vašu slavu da se očituje sada. Otvorena vrata i nadnaravna čuda, Gospodine. Znam da postoje ljudi koji se sada mole sa mnom kad čekaju čudo. Postoje oni koji trebaju vrata posla, koji se suočavaju s financijskim poteškoćama i više ne znaju što učiniti. Postoje oni koji se bore za obnovljeni brak, koji pate od gubitka voljene osobe koja se suočava s obiteljskim problemima s kojima se čini nemoguće riješiti. Postoje oni koji su bolesni, čekaju dijagnozu ili borbu protiv bolesti koje lijek ne može zacijeliti, ali ti si Bog nemogućeg. Stoga izjavljujem da će se vrata otvoriti. Koja vrata za posao otključavaju? Neka Gospodinova odredba dođe u kuću onih kojima je potrebna, koja su vjenčanja obnovljena, koje su obitelji izliječene. Kakva bolest koja se sada treba raspršiti snagom Isusova imena. Gospode, molim se da se nadnaravni dogodi u životu svih koji vjeruju, Gospode. Ima mnogo onih koji osjećaju duhovnu težinu, koji žive okruženi mislima o porazu, neuspjehu, straha. Neprijatelj je pokušavao ukrasti mir, uništiti snove, potkopati vjeru, ali u ime Isusovo sada izjavljujem oslobođenje. Neka sva ugnjetavanje padne na zemlju, neka se ukloni sva duboka tuga, neka se svako zlo djelo duhovnih poremećaja sada uništi. Duh Sveti Božji sada ulazi u ovaj dom, u ovoj kući, u ovom okruženju i sve ispunjava svojom prisutnošću. Neka svjetlost Gospodnje upada u svaki kut i izbacuje svu tamu. Neka mir Božji, koji nadmašuje svako razumijevanje, preuzeti i srce. Gospode, vratite vjeru svoje djece. Tamo gdje postoji sumnja, donesite uvjerenje. Tamo gdje postoji strah, donesite hrabrost. Tamo gdje postoji neizvjesnost, donesite smjer. Gospodine, neka ova molitva bude sliv u životu svake osobe koja me sluša. Maj od sada započinje novo vrijeme. Gospodine, zahvaljujemo vam, jer znamo da Gospodin već djeluje. Ne molimo da se nešto dogodi, ali zato što znamo da se to već događa. Stoga izjavljujem sada u ime Isusovo. Svaka vrata koja su bila zatvorena, otvorit će se. Svaki blagoslov koji je zadržan bit će objavljen. Svaka vođena bitka bit će prevladala. Svaka će bolest biti izliječena. Svaka će se petlja slomiti. Svako obećanje bit će ispunjeno. Gospode, hvalimo vas, jer znamo da se velike stvari već događaju i svaka osoba koja vjeruje da će vlastitim očima vidjeti manifestaciju vaše slave. Znam da će se svjedočenja pojaviti nakon ove molitve. Ako vjerujete, recimo sada u komentarima: preuzimam svoju pobjedu u Isusovo ime, i da zatvorimo ovaj trenutak vjere i damo Gospoda. Molimo se zajedno molitvu da nas je Isus naučio. Naš Otac koji je na nebu, posvećen je vaše ime. Dođite svoje kraljevstvo, vaše će biti učinjeno tako na zemlji kao na nebu. Naš svakodnevni kruh daje nam danas, oprosti naše dugove baš kao što oprostimo našim dužnicima. I ne dopustite da padnemo u iskušenje, ali izbavite nas od zla, jer vaše je kraljevstvo, moć i slava zauvijek. Amen. Ako je ova molitva govorila s vašim srcem, želim da sada učinite 3 stvari kako biste aktivirali svoju vjeru. Napišite u komentarima: moje ime je u Božjim rukama i vjerujem u svoju promjenu. Kao i ovaj videozapis koji pokazuje da primite ovu molitvu. Vjerujem da je Bog već počeo djelovati u vašem životu. Vratite se ovdje da ispričate svoje svjedočenje za velike stvari koje će Gospodin učiniti za vas.
Neka vas Bog snažno blagoslovi. Ako ste stigli ovdje, znajte da ova molitva nije bila uzalud. Bog je čuo svaku riječ, svaki krik, a On već pomiče komade u svoju korist. Vaše ime je ugravirano u Božje ruke, a to znači da vas nikada neće zaboraviti. Možda sada još ne vidite konkretne promjene. Može biti da se okolnosti oko vas čine isto, ali kažem vam, nešto se u svijetu duha već počelo transformirati. Bog djeluje nevidljivo prije nego što vidljivo manifestira svoju moć. Vjera je upravo ta. Vjerujte prije nego što vidite. Kad se molite, oslobađate duhovni ključ koji otvara vrata koje se nitko ne može zatvoriti. I ohrabrujem vas da ostanete čvrsti u ovoj vjeri, jer ono što je Bog obećao za vaš život neće biti frustrirano. Ova molitva nije samo izolirani trenutak, već prekretnica u vašem hodu s Bogom. Danas je dan kada ste odlučili u potpunosti vjerovati Gospodinu, isporučujući sve u njegove ruke. A kad nešto dostavite u Božje ruke, možete biti sigurni da će se On pobrinuti za to bolje nego što biste ikada mogli. Kršćanski život nije oslobođen izazova. Bit će trenutaka čekanja, trenutaka kada će se vaša vjera testirati. Ali uvijek zapamtite ovu istinu. Bog ne odgađa, On je porio. Vrijeme mu je savršeno, a kad djeluje ništa ne može spriječiti. Što trebate učiniti sada? Budite čvrsti u molitvi. Održavajte svoju vjeru u životu i ponašajte se kao netko tko je već primio odgovor. Ne dopustite sumnji da vam ukrade blagoslov. Ako je Bog već počeo premjestiti stvari u vašu korist, počnite izjavljivati: moja pobjeda je stigla. U narednim danima budite svjesni. Bog će razgovarati s vama na načine na koje možda ne očekujete. To može biti kroz osobu, neočekivana vrata koja se otvaraju, mir koji upada u vaše srce, čak i bez prividnih motiva. Ovo je Bog podsjećao na vas: ja se brinem za sve. A kad se dogodi vaše čudo, vratite se ovdje da kažete: vaše svjedočanstvo neće biti samo potvrda onoga što je Bog učinio u vašem životu, već i inspiracija tisućama drugih kojima je ta ista transformacija potrebna. Sada slijedite u miru, samouvjereno i laganim srcem. Jer Boga koji je napisao svoje ime na dlanovima njegovih ruku nikada vas neće napustiti.